Hvala. Započet ću s jednim vicem. Doduše, ja sam ga preveo sa engleskog jezika, pa se nadam da će uspjeti moj vic. I to će biti osmočna daska za ono što želim reći. Naime, bio je jedan Amerikanac, jedan katolik iz savezne države Pennsylvania, to ti je po naša Lika, Gorski kotar, šume, i tamo su medvjedi. I svake godine bude lov na medvjede. I tako je taj katolik je odlučio se učlaniti u lovačko društvo i prvi puta ide u lov na medvjede. Ne znam jeste ikad bili u lovu nagradne mise, ali ne tražiš ti medvjeda, nego čekaš negdje na istom mjestu i ako naiđe, naiđe. I tako on se uputio sa svojim društvom, iznajmili su jednu vikendicu i prvi dan, rano ujutru, uputili su se, zauzeli svoje pozicije i čekaju, i čekaju, i čekaju, i ništa. I prvi dan, razočarani, vraćaju se natrag do vikendice i taj dotični katolik malo je se zaustavio, odnosno zastao iz grupe u živoj, u prirodi i grupa je išla ispred njega, ona onako uživa šume, tamo dolje jedan potočić, šum vjetra, ptičice i hoda kroz šumu, sad je sam, sunce zalazi i ide za neke okuke i eto prednji medvjed. I on nategne pušku da bi pucao, medvjed raširio ruke i jadan on spotakao od kamenu, pade i pušta iz doline u potočiću, on leži pred medvjedom. I on kaže, medvjede, volim te, nemoj me pojesti. I medvjed onako reži malo, gleda ga i približava se. I on moli, volim te, nemoj. I približava se i prevrče ga sa svojim šapama. Navodno, medvjed prije nego što te pojede, igra se s tobom. I on kaže, volim te, nemoj me pojesti, ja sam katolik. Ja sam otac svoje djece, moja žena me treba, moja djeca me trebaju, ne smiješ ovo napraviti, ti si stvorenje Božje, ja sam stvorenje Božje, ovo ne može biti Božja volja, molim te, nemoj me pojesti. I već ga ogrebo, onako okreće ga. I on se stupio, onako on vidi da je gotovo. I on kaže, molim te, nemoj me pojesti, ja sam katolik, ja sam vjernik. I medvjed još žešće da prevrće, već je krvav od grbotine. I on vidi da je gotovo, skupio se, žmiri i on zna da ima zadnju šansu. On kaže, molim te, nemoj me pojesti, ja sam katolik i Bog želi da i ti budeš katolik. U tom trenutku, nevjerovatno, medvjed zastao. Ne samo zastao, nego proširio ruke, kao na karizmatskom susretu. I medvjed vidi on sjaj u licu. Ne samo to, medvjed je kleko. I ovaj gleda, ne može vjerovati. Nevjerovatno, on gleda, medvjed se prekrižio. On sa sina i duha za ovaj, ovaj veli, ovaj me meni obratio sa medvjed, jedva čeka da kažem župniku, biskupu, on, ovaj nevjerovatno, ovdje nema presedana, obratio sam biskupa, odnosno biskupa. Šalim se. Okej, okay, ovo je samo vic. I šta je se dogodilo? Medvjed se prekriži u ime Oca i Sina i Duha Svetog. Amen. Sklopi ruku, blagoslovi Gospodine nas i ove darove koje će u tome protiv.